Danas je srijeda, 8. januar 2020. Idem da stikam ovdje ova raskrsnica. Ovamo lijevo ide stara cesta kroz Kozaršu za Kozarac, a ovo magistralni put prema Kozarcu. Ovo je raskrsnica, koliko ja znam, na kojoj je najviše udesa u zadnjih 34 godina bilo. A zadnjih 10 godina ovo sam najviše udesa slikao. E sad idem ovamo starom cestom. Jedan dio, možda neki 100 metara, pa ćemo skrenuti gore lijevo prema Mujkanovićima. Mujkanoviće. I ovdje sad skrećem gore, lijevo, prema mojim krnucima. I sad sam ovamo, u ovom gore pravcu, u ovom sokaku, nisam bio par godina. Pa da to malo sad ponovimo slikanje ovog sokaka. Ovdje su porodice Abiljanovski i Mujkanović. Sad ja ne znam, s jedne strane su Mujkanović, a s druge strane su ovog sokaka, ulice. Mujkanović, a s jedne strane su Abiljanovski. Idemo sad malo gore da vidimo kako to izgleda. Sad ja ovdje ne znam koja je čija kuća, ali ja mislim da će ovi domaćini prepoznati, sigurno. Gdje se ja nalazim i odakle šta snimam. Idemo prvo u jednu stranu, ove ulice ne slikamo, pa ćemo onda ići i drugu stranu. Sad vraćamo se i slikamo ovu drugu stranu ove ulice, sokaka. Sad, iz Mujkanovića idemo sastim na drugu stranu Kozarca, Kamčani. Ovo sad idemo tamo zaseok Kenjari. I ovdje nisam već duže vrijeme stiko. Sad sam prošao malo dalje,
pa se vraćam prema kućama od braće Kenjar. Nijaz i Besim. Vjerovali ili ne. Prošao sam evo gore Mujkanovće. Evo ovdje Kenjare. Nigdje nikog nisam sreo. Na sred ceste park, zaustavim auto, nema saobraćaja, nema ništa. I sad opet, iz Kenjara, tri kuće, u šoptićima da napravim sliku. Suvadi Morisa Šoptići. Njihov počinja gore, vidi se. A vam u komširuku je još jedna kuća. Kuća od Hadži Halime i rahmetli Hadži Himze Šoptića. A ovamo dalje kuća od Asim Šoptića. Ili njegovo pravo ime Avdija. Ja vjerujem i ubijeđen sam da mnogi nisu znali da je Asimovo pravo ime Avdija Šoptić. Nadam se da ja nisam sad pogriješio.